Ovih dana Sandžak sija punim sjajem, iz razloga što naši sugrađani koji žive u inostranstvu ovih ljetnih mjeseci svoje godišnje odmore provode u svom rodnom Novom Pazaru, ali i širom Sandžaka. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić ugostila je danas Binansu Kajrović, autoricu projekta Binin Sahan. Projekat Binin Sahan, osim što predstavlja bogatu sandžačku sofru, predstavlja i kulturu, tradiciju i historiju sandžačkog naroda. Predsjednica vijeća istakla je da su aktivnosti porodice Hajrović, ali i svih drugih porodica u dijaspori koji promovišu život Sandžaka na zapadu od velike važnosti za narod Sandžaka. U ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća želim da se zahvalim Binasi, njenom suprugu, na projektu koji su osmislili i na taj način u velikoj mjeri doprinose očuvanju identiteta Bošnjaka, očuvanju kulture Bošnjaka, i ja sam zapravo danas provela jedne lijepe trenutke s njom u razgovorima o njenom životnom putu, o tome kako je ona i svojom pojavom i svojim aktivnostima pokazala kako jedna žena Bošnjaka može da bude i obrazovana i uspješna i u sve to da čuva i da promoviše svoju kulturu i svoju tradiciju. Ja u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća, u ime svih Bošnjaka, želim da izrazim zahvalnost njoj i njenom timu, prije svega njenoj porodici, suprugu, na tome što daju veliku podršku, na tome što promovišu kulturu Bošnjaka i ovdje kod nas u Sandžaku i u inostranstvu, u mjestima gdje žive. Bošnjačko nacionalno vijeće znači puno ljudima u Sandžaku, ali i dijaspori, kazala je Binasa, koja je bila pod utiskom od poziva nje i njenog cijelog tima koji rade na projektu. Taj projekat koji mi, mogu reći, slobodno porodično radimo, jeste projekat koji je najvećim dijelom usmjeren ka očuvanju naše tradicije i kulture, na očuvanju identiteta, na sjećanje na domovinu, rodni kraj i tako dalje, naprosto iz bojazni jer živimo u dijaspori, možemo slobodno reći, mi smo tamo migranti, stranci smo, i nikako ne smijemo dozvoliti da nam tuđina postane domovina, i svih tih nekih, kao što rekoh, bojazni, mi tamo nastojimo da damo svoj maksimum kroz sve moguće sfere života kako bismo ostali ono što jesmo i kako bismo živjeli onako kako smo živjeli u svojim rodnim kućama ovdje u našem rodnom Novom Pazaru. Kada to kažem, onda mislim da svi mi tamo, ili dobra većina nas, jako vodi brigu o tome kako ćemo odgajati djecu, šta će ona kasnije biti, koliko ćemo biti u okvirima, ostati u okvirima svog identiteta, a znate dobro, da ne dužim, mislim na jezik, na kulturu, na vjeru, a u to spada i naravno i naša kuhinja, hrana. Projekat Binin Sahan sada broji više od 200 različitih snimaka recepata, a njihov YouTube kanal prati 100.000 ljudi širom svijeta. Želje im je da nastave predstavljati Sandžak svijetu, ali i napraviti knjigu recepata kojim će obuhvatiti sve ono što krasi Sandžak, kazala je Hajrović.